Zakaios je medij na kojemu možete pronaći religiozne sadržaje koji krijepe dušu i tijelo. Zakaios ime je Zakejna carinik, koje znači onaj koji je čist, čija žeđ za susretom sa Isusom jača je od svih barijera. Zakej ovdje simbolizira upravo tu potrebu svih nas za susretom sa Isusom kroz sadržaje koji govore o Bogu. Pobožnosti, molitve, krunice, razmatranja, duhovna glazba i brojni drugi raznovrsni sadržaji za svakoga ponešto. Teme, pitanja i odgovori, raznolik duhovni sadržaj za sve uzraste. Zakaios.